Društvo za zaštitu životinja Rijeka organiziralo je Vautinovo humanitarno druženje sa psima. Ekonomski fakultet u Rijeci uveo stručnu praksu kao obvezni kolegij. Glavni cilj je povećavanje zapošljivosti studenata. Portal Moja Rijeka uskoro bi trebao postati portal za mlade. Grad je poslao otvoren poziv mladima na konzultacije o budućem portalu. U Bribiru je održan šesti po redu skup maslinara, voćara i vinogradara Vinodola. U Kostreni danas pravi sportski dan uz jedrenje i trčanje. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno uz kišu ili pljuskove. Veselo je danas bilo u azilu za pse u Viškovu. Društvo za zaštitu životinja Rijeka organiziralo je Vautinovo, humanitarno druženje sa psima. Obožavam pse inače, ali nažalost nemam mogućnosti, imam jako mali stan i onda ne mogu udomiti psa. I onda smo se odlučili na ovu lijepu gestu da i sebi i njima ispunimo želju. Kako je prošla šetnja? Odlično, odlično. Geja je bila jako dobra i sad je zaslužila jedan kolačić. Prijateljice, ja smo danas došle tu zato što smo velike ljubiteljice životinja, a pogotovo pasa. I čule smo da je Vautinovo danas tu u azilu u Rijeci, pa smo došli pomoći i šetati se sa psima i družiti, jer je to najmanje što zaslužuju. Broj ljudi koji su željeli druženje sa psima konstantno se povećavao, pa je tako nastao i red za one koji su htjeli odvesti jednog od ovih čupavaca u šetnju. Tako dobar paso. On je u azilu i ja sam se zaljubila na njega kad sam ga prvi puta vidjela. Ja baš je jako dobar paso. Tako da evo, dobar je u šetnji, dobar je, voli se maziti. Ovakvi događaj dobar su način da se skrene pozornost na činjenicu koliko je korisno udomiti psa iz azila. Mi smo udomili psa iz azila, jednu predivnu curu od 6 godina i ona je jako dobra. Na neki način udomiš već gotovog psa, znaš ono što vidiš to dobiješ zapravo. Uz šetnje pasa posjetitelji su mogli i razgledati azil, gdje im naša volonterka objasni malo što i kako se radi. I jako su popularne šetnje sa psima, znači ljudi uzmu psa, prošeću se 15 minuta, pola sata, koliko žele, to im je jako zanimljivo. Cilj Vautinova je i prikupiti 2500 eura za troškove obnove azila. Mi imamo više nekakvih ciljeva. Mi na ovaj način skupljamo i donacije koje nam jako trebaju i za brigu o psima i za održavanje azila. I malo populariziramo i ove pse iz azila. Tu su prije pogotovo postojale neke predrasude o njima, pa evo da ih ljudi osobno upoznaju. U azilu je bio postavljeni štand sa raznim potrepštinama koje su se mogle kupiti i na taj način pomoći rad azila. Praksa za vrijeme studiranja za svakog je studenta dobar ulog za njegovu buduću karijeru. Potvrđuje to i Andrija Herceg, student 4. godine Ekonomskog fakulteta u Rijeci. Meni osobno, evo ga, odradio sam stručnu praksu u jednoj firmi koja posluje sa inozemstvom. Konkretno sam radio u računovodstvenom odjelu i u tom odjelu zapravo ono što se radi u teoriji na fakultetu se može puno ljepše primijeniti u poslovnom svijetu. Dakle, od inozemnih faktura do, na primjer, JOPT obrazaca. Važnost stručne prakse prepoznao Ekonomski fakultet u Rijeci te zato pokrenuo projekt Cezar. Danas je dakle završena konferencija projekta Cezar gdje je glavni cilj bio povećanje zapošljivosti studenata Ekonomskog fakulteta. Inače dakle projekt koji je financiran iz Europskog socijalnog fonda koji ima za cilj povećati učinkovitost ljudskih potencijala. Riječ je o 3-godišnjem projektu čiji je glavni rezultat uvođenje stručne prakse za studente koja je uvrštena u obavezu. Kolegije. Gdje studenti završnih godina, dakle diplomskog i preddiplomskog studija imaju u kolegi obvezna praksa. Na diplomskom studiju ta praksa iznosi 450 sati u poduzeću, a na preddiplomskom studiju ona iznosi 300 sati. Mi smo zaista željeli studentima prije nego što izađu sa našeg fakulteta pružiti mogućnost da u potpunosti steknu kompetencije i da ih pripreme za tržište rada.
Glavni cilj projekta je povećanje zapošljivosti. To je i svojevrstan proces selekcije za poduzeća, zato jer oni tijekom tih 450, odnosno 300 sati stručne prakse, imali smo i više takvih situacija, da se odluče da pojedine studente i zadrže u svojim poduzećima, odnosno da ih zaposle. Uvođenje obavezne prakse pozdravljaju studenti, naglasio nam je Andrija Herceg, koji je ujedno predsjednik studentskog zbora. Ono što je zanimljivo i ono što s kolegama često pričam je upravo ta činjenica da većina studenata ostaje upravo u tim poduzećima i raditi, što preko sezone, što preko, na primjer, konkretno jedno tri kolegice znam koje su ostale, upisale vanredni studij diplomski i ostale raditi u poduzeću u kojem su radili praksu. Tako da to je još jedna od niza pogodnosti koji pruži ovaj kolegi. Stručna praksa do sada na Ekonomskom fakultetu bila fakultativna. Portal Moja Rijeka uskoro bi trebao postati portal za mlade. Grad je stoga poslao otvoren poziv svim mladima na konzultacije o budućem portalu. Da nam se pridruže na fokusicama, to jest konzultacijama, di bismo volili čuti njihovo mišljenje, kako bi htjeli da izgleda portal koji će biti namijenjen prije svega i isključivo za njih. Nama su evo mladi jako važni, imamo i službu za mlade. Zaista smo kao grad ozbiljno krenuli u smjeru otvaranja prema mladima. Portal za mlade dio je programa za mlade koji je napravio iskorak u odnosu na dosadašnje aktivnosti i ciljeve, istaknula je Sušanj. Jedan od tih je upravo kreirati platformu na kojoj će se mladi moći informirati, koja će biti zapravo na neki način i mjesto gdje će moći reći što misle, potražiti gdje izaći. Cilj portala je ponuditi mladima ono što oni zapravo žele. Ideja je znači, da bude širok spektar područja koje ćemo zastupati, znači od nekakvog društvenog, edukativnog, informativnog dijela i ono što nam je vrlo bitno, znači tog duplog kanala komunikacije, to je dvostrukog kanala komunikacije, da znači, čujemo njih i da oni dobiju povratnu informaciju od nas. Grad Rijeka će tijekom cijelog procesa redizajna portala biti u kontaktu s mladima. U ovom trenutku već sada, znači na Moja Rijeka postoji jedan obrazac gdje se mladi već evo mogu reći aktivno javljaju nakon naše kave sa gradonačelnikom i di upućuju nekakva svoja pitanja, osvrte, komentare i tako. Konzultacije s mladima održat će se 9. i 16. ožujka u Dječjoj kući. U Bribiru je održan šesti po redu skup maslinara, voćara i vinogradara Vinodola. Znamo da je zapravo ovo uvijek bio poljoprivredni kraj tokom stoljeća i da su ljudi živjeli od poljoprivrede i stočarstva. Naravno, danas nije to slučaj. Upravo zbog blizine velikih centara ljudi se bave nekim drugim djelatnostima, najviše su to tercijalne djelatnosti, ali i cilj je ove našeg događanja da probudimo u lokalnom stanovništvu svijest o važnosti vraćanja prirodi, o važnosti i boravka naravno u prirodi. Projekt je osmišljen i s ciljem poticanja lokalnog stanovništva, povratku prirodi i revitalizaciji poljoprivrede u Vinodolu. Može se znači smokve, masline, voćke, trešnje, jabuke, breskve, te vinogradske breskve. Ovo je podneblje, zaista je zapravo jedna mikrolokacija očuvane bioraznolikosti, ali i prostor, odnosno uvjeti pogodni za uzgoj svih tih kultura. Na radionici su se obradile dvije teme. Sve je počelo rezidbom maslina, smokava te drugih voćarskih kultura u voćnjaku osnovne škole doktora Josipa Pančića. Naša škola ima veliku okućnicu, tako da na tom prostoru imamo voćnjak, imamo nasad lavande, nasad maslina, par smokava. Budući da se nalazimo u prirodi, okruženi prirodom, onda nastojimo i djeci što više i nastave i svih aktivnosti održati u toj prirodi, odnosno u ovom okolišu škole. A plodovi se naravno i iskoriste. Od jabuka znamo raditi jabučni ocat, od maslina dobivamo ulje koje onda koristimo ili prodajemo ili koristimo za proizvode učeničke zadruge, to su ili sapuni od maslinova ulja i već drugi proizvodi. U tijeku je nova maslinarska godina, a kao i svaka, tako i ova obiluje nizom nedoumica koje muče sve maslinare, voćare i uzgajivače drugih kultura.
čuli smo da se od ta rezidba i to nas interesira, imamo neke vočke, pa bismo to trebali da bude kako Bog zapoveda obrezano. I vidim da to jako dobro se vodi i profesor to lijeko objašnjava, tako da ćemo po tim uputama i napraviti i to raditi. Bilo je riječi i o pomlađivanju starih stabala maslina s terenskim predavanjem u masliniku. Kod maslina, kad pričamo o rezidvi masline, svaka sorta nije ista i svakoj sorti treba i drugačije prići, ali ono pravilo da maslinu režemo tek poslije 3-4 godine više ne stoji, treba je usmjeravati odmah od početka jer ona je samo po sebi bazitona. U tom slučaju koje pustimo 2-3 godine dobit ćemo grm, a nama je u cilju da dobijemo jedno nisko deblo i onda fino lijepu krošnju u kojoj ćemo imati jedan fino obilati rod. A rezidbom tako tjeramo biljku da rodi. Biljka ima potrebu da obnavlja svoju rodnu površinu, da zadržava jedan obim krošnje i ako želimo da svake godine imamo rod, onda ona i traži. Jer taj dio rodnog drva koji je izrodio treba odstraniti, ostaviti samo one koje daju rod i na takav način ako ne sudjeluje ljudska ruka i stručno oko, onda biljka ode tako u nekim smjerovima i kao što smo malo prije diskutirali, onda dođe do pojave alternativne naizmjenične rodnosti. Svi posjetitelji mogli su tako od vrhunskih stručnjaka saznati odgovore na brojna pitanja, čuti razne zanimljivosti, ali i naučiti nova znanja i vještine o rezidbi voćaka i maslina te pomlađivanju starih stabala maslina. U galeriji Cvajner u Puli u tijeku je izložba fotografija nazvana Okusi, čiji su autori Vedran i Roberta Frančula, bračni par koji stoji iza obrta za fotografske i dizajnerske djelatnosti Studio 11. Izložba je organizirana povodom 5. rođendana Studija 11, a na njoj je izloženo 11 fotografija. Studio 11 se bavi grafičkim dizajnom, fotografijom i videom. Znači, multidisciplinarno se bavimo područjima i surađujemo najčešće sa turističkim zajednicama diljem cijele Istre. I iz ovih 5 godina koje smo stvarali i radili, izabrali smo 11 područja koje smo nekako podijelili pod naravno turističkim zajednicama, tako nam je bilo najjednostavnije, jer smo s njima pratili zajedno jako, jako puno manifestacija. Zadnjih se godina gastro i eno ponuda Istre širi, pa je bilo zanimljivo napraviti izložbu koja je spoj ove dvije ponude s područjima za koje je određena delicija specifična, kaže Frančula. Ova fotografija iza mene vidi se da nije obična fotografija, već da je sadržana od dvije fotografije, neke su čak i od više, tako da jedna fotografija je lokacija na kojoj se nalazi delicija, a druga fotografija je konkretno onda ta gastro ili eno delicija sa tog područja. Izložbu Studija 11 možete pogledati do 8. ožujka. Kostrena je ovog vikenda u znaku sporta. More u Kostreni i snijeg na Platku spojila je sportska manifestacija Galeb Snipe and Ski Race, koja objedinjuje jedriličarsku regatu i skijaško natjecanje. Iza sebe imamo dva fantastična dana. Petak na večer su bile dve trke veleslaloma na Platku. Jučer smo imali dva plova u Žurkovu i danas imamo dva plova u Žurkovu. Na regati je sudjelovalo 9 jedrilica. Uvjeti su kao i jučer bili odlični. Volim to jedrenje. Pošto sam bio na malo većim tim barkama, ovo mi je sad prvo jedrenje na sportskoj drilici i stvarno mi se sviđa. Nije prvi put na moru, ali iskreno prvi puta jedrim, pogotovo u ovakvom maloj drilici. U svakom slučaju je zanimljivo iskustvo, nešto sam novo naučila već jučer, nadam se da će danas još malo. Tako da zanimljivo mi je jer je opet neki adrenalin, a nije skijanje. A u Kostreni se danas i trčalo. Održana je međunarodna utrka Kostrena Mountain Trail. Četvrto izdanje Kostrena Mountain Traila koje je ove godine okupilo 220 natjecatelja iz 10 europskih zemalja, tako da jedan lijep događaj.
Trčanje se odvijalo na dvije staze od 10 i 20 km. Inače se bavim trčanjem, sudjelujem na utrkama. Na ovoj utrci sam bila lani prvi put i evo vratila sam se. Tu mi je i blizu i u biti je lijepa utrka. Uvijek sam se bavio sportom, prije sam uglavnom igrao nogomet. A kako mi sin trenira atletiku i tako, pa sam ja počeo trčati i žena je počela trčati, tako da svi trčimo. Super je, mislim, poznata lica jer vidim sa nekih drugih utrka i uvijek je dobra atmosfera, tako da super. Ovakve sportske manifestacije dobar su promotor ljepota kako Kostrene, tako i Primorsko-goranske županije.